Ali ti si, moram reći, jako dobro za sebe, nedavno izborila sa premijerom. E, mene si jako, <laughs> <laughs> mene si ja. smijala, kako si se brzo. Tebe je premijer napao, u stvari te htio, nije želio razgovarati o sadržaju tvog pitanja, već je želio malo činjenice da, da si imala dio svojih bilješki zapisane i on te zbog toga, nap, ja. u stvari, htio i smijati a na kraju si ti, e, u stvari, smijala njega. To je primjer borbe za sebe, ja mislim. Da, samo što sad pitanje koliko ta borba dugoročno ima uspješne posljedice, jer da, ja sam njemu tu htjela poantirati zato što je bila riječ o nevjerojatnoj bahatosti i išla je na razinu toga je. i ono, vi žene čitate, čitaju i mnogi drugi pogotovo moram reći iz redova HDZ-a, ali potpuno ja se osobno ne osjećam ugražena, nikad čitam, nikad ne čitam, na, dovoljno neko, sam u javnom neko, prostoru, meni to smiješno. je to nego postignuće ne čitati, čovječe. Ma smiješna je ta primjedba, ali, ali bahatost kojom se želi omalovažiti pitanje i skrenuti fokus pitanja, a da spomenem, upravo to pitanje koje sam postavila prošli tjedan na koje premijer nije odgovorio, je pitanje o kojem se danas non stop razgovara, a to je pitanje, kakve ste ugovore potpisali s proizvođačima cijepiva, borite li se da ti ugovori postanu transparentni što radite po tom pitanju i na koji način ste određivali doze koje ćemo dobivati ja nisam dobila odgovor prošli tjedan a sada vidimo kaos se... da su se oni cijepili da ti se nisi cijepila jel tako ti e. si preboljela e, dakle oni su se cijepili cijepiva sad nema dovoljno izašlo je van da su cijene da je njemačka kupila dodatna cjepiva da ih da. izgleda kupuje od rusije da se mađarska izborila za sebe da je sad da se izborio za količine dakle dobili smo podatke sada i o cijenama ništa ovdje iz i sad, i time je zapravo, meni je ovaj tjedan dan odgovor na moje pitanje znači, od prošlog tjedna, a ta je, ništa ne radimo, ništa ne znamo i sad trpimo posljedice. Ali igramo se s Lego kockama. Da, igramo se s Lego kockama no. i što je najgore, uh, kako premijeru ipak uspjeva, unatoč uh, i tome što mu odgovorite i tome da vam nije odgovorio. Uh, u medije se probije isključivo priča da ste se vi prepucavali. Da. Nitko to pitanje nije čuo. Nitko nije doživio da nije dan odgovor. Ali e, svi su zapamtili prepucavanje i što onda se dogodi, netko sa strane gleda i misli evo njih opet, da. bave se jedni drugima dakle. e, umjesto da se bave e, onime zbog čega su tu, interesima građana i zapravo se priča izokrene. Mislim, Odnosno ne da dobije onaj... sadržaj tvog pitanja, da. nije dobio onaj prostor koji da. je trebao I sad dobiti. onda odgovoriti ili ne odgovoriti... Na koji način odgovoriti ne znam. A ovo sa Lego Kockama, da, evo i to je još jedna da. stvar koja uh, koju je javnost preskočila, da usred radnog vremena uh, u trenutku kada je bio slučaj naslenja da uh, premijer uh, je sa svojim djetetom igra se lego kockama. On sam protumačio da. da nije pratio situaciju da se si igra sa lego kockama. Pa lijepo je meni znati da, da, da premijer ima vremena za vrijeme radu. I vremena. da se igra sa svojim djetetom i to je. To, lijepo. to nam je, to drago. To nam je da. drago. Da, da uh, i, pa evo ja čak mi je drago da kao porezni obveznik plaćam da se igra sa svojim djetetom, <laughs> uh, to isto ovoga smatram vrijednim doprinosom. Laganje u djecu je Ulaganje u djece je i jednim feminističkim da. pristupom uh, i da ovoga troši uh, i svoje radno vrijeme na to. Mislim onda ne trebamo se naravno čuditi zašto neke stvari u državi ne funkcioniraju jer je premijer je zauzet. Otkrili smo tada da se uopće ne zna kako se cijepiva plaća, Tako jer se je. plaćaju po dozi, jer se plaćaju Tako po bočici. Da li mogu naknadno proizvođači cijepiva mijenjati te ugovore? Tako. Kako je ugovor potpisan? To su sve razlozi uh, zbog kojih sam ja postavila to pitanje no, no. i sad vidimo da je to potpuni raspad sistema, a tada je bio odgovor uh, da, da nije li lijepo što čitam da, da sam ja ha-ha <laughs> čitam. <laughs> Pa dobro, ono što si rekla je da. Čitam ja puno, da. čitam, dragi moj premijeru. Dragi moj magistru. Da, da. Volio bi onda i manje čitam, da.